Ukoliko ste među onima koji bi rado donirali svoju staru, no ne i dotrajalu odjeću, to nažalost više ne možete učiniti u gradskom društvu Crvenog križa. Ma nažalost ne možemo prihvatiti. Mi cijenimo želju naših sugrađana da pomognu u svakom slučaju, međutim nemamo toliko skladišnog prostora. Da je prostor malen i neadekvatan za prihvat velike količine robe, uvjerili smo se i sami. Mi smo to prije, robu smo odlagali, odnosno davali ovoj firmi u Splitskoj koja se bavila reciklažom i oni su to nama uzimali, jer dosta se slučajeva dogodi da onu robu doniranu možda vrijedi nekih 20-30%, a ostalo je sve za reciklažu. A ukoliko u nekom trenutku odjeća i obuća budu potrebne, građani će o tome biti pravovremeno obaviješteni, istaknuo je Šimunović. Slična situacija i u Caritasu Dubrovačke biskupije. Trenutno odjeću ne primamo. Razlog je što prolazi zimsko vrijeme, svi oni koji su tu deblju odjeću trebali su je već i uzeli, a naš skladišni prostor zaista nije velik da je onda mi čuvamo za neko drugo vrijeme. Caritas ima oko 1000 korisnika i za njih, ističe Busonić, imaju dovoljno svega što im je potrebno. Svakako će tijekom sljedećeg mjeseca početi zaprimanje donacija ljetne odjeće, stoga svi koji to žele svoju robu mogu tada donirati. Iz Caritasa napominjuju kako putem društvenih mreža često traže nešto specifično za korisnike, kako bi ciljano povezali one koji žele darovati i one koji su u potrebi. Tako da trenutno, na primjer, ono što nam trenutno korisnici traže imamo. Ukoliko bude neki slučaj da nemamo, na primjer nešto dječje, mi to odmah objavimo, netko nam namjenski donese. Iz Caritasa i Crvenog križa poslali su apel građanima vezano za stanje odjeće koju doniraju. I da ta roba bude zaista onako isto, da bude predana onako kako bi oni htjeli da oni dobiju, jeli? Znači i utijana i čista i složena, a to je nažalost rijedak slučaj. Naravno, ta odjeća treba biti čista, uredna, u nosivom stanju. Ne nešto što je već rasparano, što je dotrajalo, jer zapravo u našem gradu zaista nema nekoga tko nema što obuć, baš da ništa ne nosi. Vrijeme se promijenilo, ne govorimo više o nekakvim oblicima siromaštva na takav način i Bogu hvala. Tako da u tom kontekstu trebamo misliti, evo, jednostavno ono što bi ti volio obuć, što se misli da bi se još moglo nositi, to i darovati. Potrebitih u Dubrovniku, bar što se odjeće tiče, nije puno, zbog čega su i ograničili za primanje donacija. U suprotnom bi roba zapravo propadala, pogotovo ako nije pravilno skladištena, to jest ako je prostor, kao u slučaju Crvenog križa, prilično ograničen i neadekvatan. A svi oni koji žele svoju odjeću ipak donirati, to mogu ponuditi putem određenih Facebook grupa poput Pomoći za Dubrovčane ili pak socijalne zadruge Humana Nova iz Šakovca, koja zaprima tekstil putem pošte, a staru odjeću zaprimaju i pojedini trgovački centri. U slučaju da je odjeća u već lošem stanju, najbolje bi ju bilo odnijeti u reciklažno dvorište.